Jozo Ivančević, načelnik Rame Prozora, odnedavno je na čelu nove Ramske narodne stranke. Proistekla je iz HDZ-a 90. a zbog nezadovoljstva bliskosti te stranke s HDZ-om BiH Dragana Čovića. Ramska stranka je lokalna, pa su prvi cilj lokalni izbori, no potom bi ipak širili utjecaj. Kad dođu opći izbori za 4 godine, što više udružimo i da stvaramo na neki način oporbu, znajući da jedino mi Hrvati nemamo oporbu. Smatraju se mogućim začetkom nove političke opcije izvan HNS-a, u koji ne žele zbog dominacije HDZ-a BiH nad ostalim strankama članicama. Zajednička politika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini što se vodi, normalno da smo mi za takve slične projekte, a ne za projekte ovakve sad kakve postoji HNS. Partnere vide u drugim lokalnim strankama, poput Čapljinske neovisne. Odjeknula je kritika Čapljinca Pere Previšića hrvatskoj politici u Bosni i Hercegovini na zadnjem zasjedanju Hrvatskog narodnog sabora. Prihvatite odgovornost da je više našeg naroda otišlo iz ovih krajeva za vaše vladavine nego u komunizmu. Čapljinska stranka se međutim, za razliku od nove Ramske, ipak uključila u rad HNS-a i to nakon 2 godine izbivanja. Previšić kaže kako se kritika za nepotizam i korupciju izvan HNS-a jednostavno nije čula. Ja smatram da je bolja borba kroz Hrvatski narodni sabor na način da iskazivate ono što vi mislite da je dobro za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, da to javno kažete i da iza toga stojite, a ipak za ove 2 godine dana dok nismo bili u Hrvatskom narodnom saboru to nismo imali mogućnost nigdje reći. Iako različitih viđenja oko sudjelovanja u HNS-u, želja za suradnju malih stranaka postoji. Uključili bi i druge slične pokrete. Izbivanja u Rami Prozoru potvrđuju kako se oporba najlakše stvara na lokalnoj razini. Više razine su i veći izazov. I to zato što su, smatra novinar Večernjeg lista Zoran Krešić, nužnog političkog pluralizma Hrvati u Bosni i Hercegovini lišeni. Vjeruje da rješenjem biranja vlastitog člana predsjedništva i izaslanika u domove naroda redovi ne bi bili zbijani oko jedne opcije. Tada će se stvoriti hrvatska politička oporba. Do tada, dakle, postojanje bilo kakve političke oporbe mislim da će više biti stvar nekog proljetnog hita, a ne neke snage koja će biti u stanju detronizirati HDZ BiH. U lokalnim strankama se mahom slažu da je manjkav izborni zakon problem. No ipak smatraju kako prostora za oporbeno djelovanje ima, makar za drugo mišljenje i kritiku koja se kažu rijetko čuje. Trudit će se biti glasna oporba, bilo u HNS-u, bilo izvan njega. Ivan Pavković, Al Jazeera, Rama Prozor.